Ovo je najbolji tepih u Minecraftu, a pravi se od anvila. A ovo je igračka koju možete napraviti uz par trikova. A ovo je stolica koja je napravljena od polu kreveta. Dobrodošli u build hakove sa Foxlineom. Na prvom mjestu imam ovaj Thor kao čekić koji se nalazi u kamenu. Da bi ovo napravili trebaju nam endeside blokovi, trebaju nam endeside slebovi i stone blokovi i slebovi. E sada dvije glavne stvari, armor stand i naravno ide iron helmet. Ovo će on sve pogurat sa pistonom i redstonom. E sad treba nam jedan daylight detektor, postavimo ga dole. Iznad toga postavimo tri bloka, jedan armor stand, iron helmet, ovo ćemo sad srušiti. I sad treba postaviti ovdje jedan stone iznad ovoga, gdje ćemo postaviti ove blokove ovako, piston. I da vidimo može li on to pogurati, znači srušćemo ga jednom. Daj da pogura još po jedan blok, ok. I ovo kad srušimo, dobro izgleda. E sad ovo treba da dekorišemo ovako sa ovim endeside blokovima. I treba nam end rod koji ćemo pogurati ovako, postavite ga na ovaj ovdje nivo. Postavimo piston i bum, ovo aktiviramo. Ala ovo moćno izgleda, brate, još ovdje možeš dodati, ma nemoj slab ovdje stavljati, ali s ove strane, brate, koliko dobro izgleda s ove strane. Iskreno ocjena 6,5 od 10. Na mjestu broj 2 imamo čovjeka koji je sakrio sa stringom, kao što vidite glowstone, i on se nigdje ne vidi, a cijela prostorija svijetli. E sad ću ja iskoristiti ove blokove da napravimo jednu kao malu sobu, i ako uđemo unutra, kao što vidite ništa se ne vidi. E sad šta je on radio, prokopao jedan blok, zapravo dva bloka, postavio jedan glowstone, stavio string, gdje je stavio čovjek string bio ovdje, i karpet iznad toga. Znači ovaj string možemo srušiti, a ovaj ne smijemo, i kada stavimo ovdje karpet i zatvorimo, wow, dobro izgleda, ali malo se taj string vidi, tako da ocjena negdje 4 od 10. Sada imamo pastu u Minecraftu koja se pravi od fire coral bloka i horn coral. Znači fire coral fan i da vidimo horn coral, znači ovaj nam treba ovdje. Trapdoor od sprusa i jedan item frame će nam trebati. E, on je sad napravio neki 100 otprilike ovako, nije sad ni bitno kako izgleda. Stavimo jedan spruce trapdoor, item frame i stavio je fire coral fan i horn coral na ćošak. Vidi. Postaviš ovdje i ovo. Brate, imamo jedan mali problemčić ovdje, znači mora tu da ide jedan water bucket, zatvorimo sa trapdoorom i pa sad ovo, postaviš ovo ovdje i imaš najbolju pastu u Minecraftu. Druže, ovo je iskreno 7,5 od 10. Pazi ovo, čovjek je napravio zelenu, pazi ovo, čovjek je postavio jedan armor stand, blokove oko njega i dobio zelenu knjigu. E, za ovo će nam trebati jedan crafting table, trebat će nam leather helmet, tačnije leather cap i uzet ćemo zelenu boju. Prvo što treba da uradimo jeste da ovo ofarbamo u zeleno, nakon toga treba nam smiting table, postavimo tu, treba nam coast armor trim i treba nam quartz blok, tačnije nether quartz, jer s njim možemo ovo da ofarbamo i kad postavimo ovo dobijemo leather cap. E sada nam trebaju ovi snow pieces i iskopat ćemo ovdje jednu rupu, 1, 2, 3, 4 i ovo mislim da je ovo dovoljno, zapravo 3 ćemo postaviti. Piston, redstone, postavimo armor stand sa ovim i sad treba ovo da gurnemo u ovu stranu i da aktiviramo. I još jednom aktiviramo sa ovim blokom i pogledaj ovo, sad je ušlo unutra, znači pogodio sam 3 snow piece nam trebaju pošto čovjek nije pokazao i gledaj kakvu ti knjigu dobiješ u Minecraftu. Brate, baš dobra knjiga, 7 od 10. Pazite ovo, ladno možete iskopati ove blokove, postavite stone brick walls i dobijete kao da je građevina bukvalno srušena. A da vidimo kako to napraviti, on je koristio blokove kvarca i iskoristio je brick wallove. Ajde sada vidimo, znači da se pravimo da je ovo ovdje kuća, napravit ćemo ove blokove i sve što treba da uradimo beše ovako, jeli, znači da postavimo ove blokove tu i jao buraz, da li je moguće da ovako dobro izgleda, pogledaj ovo, bukvalno ko da je kuća oštećena onako ili napukla ili nešto. Ako još dodaš ove blokove ovdje, možda vidiš bukvalno kao da je nekako oštećena. Koliko je ovo dobro, 8 od 10. Pazite ovo, čovjek je napravio najbolje stepenicu s pomoć drveta i lekterna. Ok, za ovo će nam trebati oak plankovi, trebat će nam oak stairs, oak slebovi i lektern nam treba. Prvo što ćete uraditi, napravite ovako neke regularne stepenice kao inače što pravite i onda uzmete ove oak stepenice i postavite na ovo. Nakon toga uzmate lektern i postavljate lektern ovako sa strana, znači skroz ovdje i ovo uradite sa jedne i sa druge strane. I pa sad uzmeš oak slebove i postaviš na vrh svega ovog, znači na ove lenterne, tačnije lekterne, pogledaj ovo. I sad kad se spustiš dole imaš brutalne stepenice. Koliko je ovo dobro, brate, iskreno ideja 9 od 10. A šta ću vam tek kasnije pokazat će vas šokirati. Pa sad ovo, čovjek je napravio da riba bude na suvom i da je možete ovako zatvoriti. Prvo što treba da uradite, postavite jedan chest i okružite taj chest sa spruce trapdoorovima na ovaj način. Nakon toga postavite light blue stained glass na ovo i jedan spruce trapdoor na vrhu. Sada otvorite ovaj trapdoor, spustite se jedan blok niže i ciljate ovdje i postavite ovdje jedan item frame. Nakon toga uzmete praznu mapu i samo desni klik na tu mapu i pazi ovo, sad tu mapu možda ubaciš ovdje i da povećaš njenu veličinu. I sve što je on rekao da uradimo jeste da postavimo ovdje bucket tropske ribe i vidi ovo, brate, ladno imaš ribu kao u nekom akvarijumu koja je zatvorena. Au, brate, iskreno ovo je 9 od 10. Pa sad ovo, čovjek je uz pomoć komande napravio pola kreveta, postavio trapdoorove i napravio ovu fantastičnu stolicu. E, kako ovo možete da uradite? Znači, kucate set blok i postavite ovo vaše koordinate tu i sada idemo Minecraft i kucamo ovdje red, donja crta bed, otvorimo ove zagradice i kucamo facing i stavimo east u ovom slučaju i zatvorimo samo ovako. I kao što vidite dobili ste ovo. Uzmete dark oak trapdoorove, uzmete spruce signove i treba će vam jedan crveni baner. Uzmete dva dark oak trapdora, postavite ovako i sad možete taj krevet... došlo je do malih promjena, pazite kad ovo uradite. Znači prvo treba da izgradite dva bloka pa onda da postavite bed. Vidite gdje je bed ovdje. Sad kad postavite ovaj blok on će da se sruši. Zato vi postavite prvo dva bloka, onda postavite krevet posle toga. Uzmete dva... Au, ne valja ovo. Ipak moraju dark oak signovi da idu ovako. Mislio sam da će spruce da legnu, ali ništa. I paz ovo, postaviš ovdje red banner i dobiješ stolicu. Ovo nije loše, brate, iskreno 7 od 10. Au, vidi ovo, druže, pušnica za meso, ladno. Gledaj ti kak je čovjek ovo napravio. Sa campfire-ima ovdje i postaviš ovo sve. E, da vidimo kako bi to izgledalo u praksi. Znači, postavimo ovdje jedno 3 bloka visine, stavimo 5 blokova između i postavimo ovdje, zapravo možemo po 4 bloka da dignemo ovo. I pa sad šta je čovjek uradio? Postavio je stone brikove iza ovog. Znači, ovo ide bukvalno u svaku građevinu. I pa sad ovo, postaviš ovdje campfire-e. Campfire-e na ovaj blok iznad, na ovaj blok iznad i ovdje postavimo još. Pogasimo sve ovo sa desnim klikom vaše lopate i sad je redao, znači, kelp, ovo, ovo, ovo. Au, brate, šta sve može ovdje da se stavi, gledaj ovo. I onda kad ovo sve poredaš, gledaj koliko dobro izgleda. Znači, ovo je nerealno, druže. Gledaj iz ovog ugla, imaš bukvalno predobru pušnicu. Ovo je mnogo dobro, 6,8 od 10. Da li ovo stvarno radi u Minecraftu da možeš napraviti nevidljivi item frame bez komande? On je za ovo koristio oak plankove i koristio je neki bambu pressure plate, ja mislim. Nakon toga item frame i treba nam fish, brate. Tačnije, aj stavit ćemo salmon, pošto i on koristio raw salmon. I ja uzet ćemo na primjer ove bambu plenkove da vidimo da li to radi. Postavimo bambu plenkove, item frame, raw salmon i ovdje prešup. Vidi ovo, brate, jel moguće da ovo radi? Ja ovo ne mogu da vjerujem, brate, da radi u Minecraft. Pogledaj ovo, iskreno ovo je 9 od 10, bukvalno ti ne treba item frame koliko dobro izgleda. Kod mene bolje ne kod njega izgleda, druže. Sad čovjek kaže da u savana biomu možeš postaviti ovako candles i napraviti ove dekoracije. Ja iskreno nešto sumnjam da ovo može, ali aj da probamo. Treba nam acacia sapling, ovako moss carpet za dekoraciju, bone meal da ovo poraste, sugarcane, water bucket i candles. Pa sad ovo, da vidimo da li ovo acacia drvo može ovdje da izraste. Ok, može, perfekcija. Vidite kako ono izgleda. Mi ćemo ovdje sada dekorišemo ovo sve sa moss carpetom, postavit ćemo lagano tu te blokove. E sad, kako je on uradio? On je iskopao ovdje kao neku vodu, popunio ovo sve tu i stavio tu sugarcane ovako da ide i pa sad šta je uradio, brate, stavio candles na ovo. Ja iskreno mislim već da je ovo fake, ali ajde da probamo na ovaj način. 4 bloka ovako i ako stavimo ovdje, brate, ladno, možeš uraditi ovu caku. E, da li će više da raste, to je pitanje, ali ajde sad da vidimo da može na drugom bloku. Znači, srušimo, postavimo ovdje candles i onda ovo ovdje. Au, brate, može. Sad me zanima koje je bolje, ovako 3 bloka da postavim ili 2, ajde ovako 3 da probamo, postavimo sugarcane. Au, ala, moćno izgleda, brate. Uklapa se u ovaj biom ovdje nerealno, iskreno, druže, 8 od 10. E, pazite koliko ovo dobro, ali ćemo se namučiti ovo da napravimo. Trebamo diamond chestplate poslati u 4 različite lokacije ovako. Znači, tu da ciljaju ruke, a sa ove strane, samo da vidimo kako će ići. Znači, s ove strane treba da idu ovako ravnomjerno da stoji. Ok, dobro, dogovoreno. Tako, stavljamo ove stepenice, dobro, i onda baner sa očima. Idem Foxline probat ovo da napravi sad. Dakle, prvo će nam trebati neki blokovi kvarca ovako, onda nam treba armor stand, naravno sa diamond chestplateom, gdje će nam trebati redstone i treba će nam piston da ovo sve poguramo. One stepenice su, ja mislim, prismarin, jeste prismarin stepenice. Ja prvo da iskopamo neko mjesto gdje ćemo mi ovo da napravimo, znači nek bude na primjer od kvarca ovako, ta podloga i treba da bude simetrično. Evo na primjer nek bude ova rupa ovdje. I paziti kako je čovjek to napravio, nekako bio, znači ovako, gore iznad. Ok, mislim da sam napravio istu stvar što je on uradio, znači prvo ćemo uzeti ovo diamond chestplate, to, gurnemo ga sa redstoneom ovako, sa ovim pistonom ga gurnemo na ovu stranu, vidi ovo brate, moram srušiti prvo piston, ok. Da vidimo sad da li će ovo upast kako treba, ok, ovo je dobro ispalo. Međutim, meni treba ovako da ga postavim i da ide skroz ovamo do kraja, znači da ga aktiviram sa redstoneom i da ga poguram sa ovim redstoneom ovamo, ok. Mislim da sam sad ubuo kako treba da ide, ok, uspjeli smo jednu stranu da pernemo, to je dobro. Pa sad ću vam pokazati kako ću raditi drugu stranu. Znači druga strana, otprilike on treba da ide ovako, to postavimo tu jedan diamond chestplate, gurnemo s ovim, srušimo ovo, sad moramo gurnuti s ovim, da utjeramo i ovo do kraja. I ako srušimo ovaj blok, trebalo bi da padne ovako, ok, mislim da je dobro ispalo. A što se tiče zadnjih blokova, oni bi trebalo da idu sa diamond chestplateom, i ako gurnemo ovo ovako, to bi trebalo da ide tu, čeka, znači prvo gurnemo s ovim na tu stranu, pa sad onda s ovim ga gurneš da utjeraš na ovu stranu i to je to, onda tek možeš srušiti ovaj blok, da vidimo, ok, dobro ispalo. I ostala nam je još samo ova strana, znači ovdje da postavimo ovaj diamond chestplate, da ga gurnemo ovu stranu do kraja i ovu stranu još jednom do kraja, to je to. Sad bi trebalo da mogu ovo da srušim i ispalo je dobro. Ok, sad treba zadnji dio stepenica da cilja na ovu stranu, samo da ja vidim kako ćemo mi to napraviti. Znači to bi trebalo da ide ovako otprilike, samo dole da postavim, da, znači trebalo bi ovako da se spusti prema dole. Sad ćemo mi postaviti ovako 3 bloka redstona, pogurat ćemo s jednim i, ok, uspio sam nešto da napravim, sad mi treba samo baner, loom i treba će mi crna boja kako bi napravio oči. Da vidimo sad da li ćemo moći to da napravimo, ovo, znači ovo prvi put radim, ne vidim kako možemo ovo napraviti, dobro, ovdje ništa. Meni je bolje da mu napravimo ovakve oči, jedno oko tu i drugo oko s ove strane. Postavimo ovo između i dobijemo na jednom baneru i oči njegove. Au, brate, kod mene je malo drugačiji, ali dobro, ispo je dobro, realno, morat priznam, možda je čak i bolje ispalo nego njegovo. Ocjena za ovo 7 od 10, vi napišite u komentare kako vi ocjenjujete. Sada ovdje imamo, znači, bambus, kao što vidite čovjek je postavio bambus, iznad njega je postavio lance da bi dekorisao i onda uzima debug stick i sa njim stavlja leaves u small ili large, znači manje ili veće. Ajde da vidimo kako se to radi sa debug stickom. Uzet ćemo prvo bambus, uzet ćemo fancegate neki ljepši, na primjer spruce fancegate, i treba nam chain. Sad je on postavio, brate, ovako između, na primjer jedno, evo 3 bloka ovako visine, uzet ćemo lanac i postavljamo ovako lanac iznad ovoga, možemo 5 blokova da stavimo i da vidimo sad jesmo dobro odradili ovo, to je to, stavimo gore. Sad je on posadio, znači bambus između ovog, vidiš ovo, znači tako ga je postavio i sa bone milom je napravio, vidite da raste do ovdje i sad ovaj bambus ne može dalje da ide, mada meni već izgleda cool. E sad u novoj verziji Minecrafta ako odete u options i ako odete u kontrole imate operator items tab i sada ovdje možete sa operator utilities da uzmete sebi debug stick, ne morate više preko komande. I pa sad ovo je age stavio, ne age brate, aha vidi ovo koliko može zadeblja, dobro. I sada kada držite sa shiftom, znači držite shift i pritišćete lijevi klik, vidite ovo, znači imamo age, imamo stage, imamo leaves i sada kada izaberete s lijevim klikom leaves možete staviti manje ili veće. Ja ću staviti ovako veće, brate ovo mnogo bolje izgleda, ovo mnogo bolje izgleda, pogledajte ovo, neke možete staviti kao manje, neke možete staviti da budu veće, na primjer ovako i vidi ovo, brutalna dekoracija, iskreno ideja je bomba, 7,5 od 10. Sad nam ovdje čovjek pokazuje ako postavimo baklju oko šulkera ona će da svijetli i da probija kroz, znači ovdje je stavio, vidite šulker i baklju ono svjetlost bukvalno probija. Ajde da vidimo da li je ovo real ili fake, ja ću uzeti bambu plenkove i treba mi neki šulker, na primjer evo žuti, trebalo bi da se uklopi odlično i on je stavljao baklje, da li će ove baklje da rade pitaj ti boga, ali ajde da vidimo. Znači ja sad pravim sebi neku kuću, on je rekao možete sebi napraviti neku kućicu koja ima blokove u bojama tog šulkera, na primjer evo ja sad napravim sebi kuću ovakvu i zatvorim je skroz gore, ovo je najgora kuća koja postoji, ali nema veze. On je postavio ovdje shulker box, vidi se očigledno znači da je providno i postavio je tu jednu baklju, da vidimo sad ako ja uđem unutra, vid ladno brate svijetli, jel moguće? Pa ste sad da ne mislite da je fake, vidite kad zatvorim sa drvetom, a vidite kad zatvorim sa šulkerom, ladno probija svjetlost kroz njega, ne mogu da vjerujem. I vjerovatno ako naciljamo šulker na ovo, da, možemo koristiti šulker, vidite kako se on otvara i možemo ga koristiti kao neko, bukvalno kao chest. Znači, sad mi pade na pamet, ako bi napravio kuću full od šulkera, jel te zombi mogu napast, ne mogu, a vidi ovo, bukvalno imaš mjesta koliko god hoćeš. Samo moraš staviti, na primjer, ovaj da ide ovako u tebe, viš ovo no homo, a ovaj da ide gore i možeš otvoriti oba. Iskreno, ovo je 8 od 10. Čeka me, zajebaš da je ovo moguće? Lik je iskoristio anvil da napravi najbolji tepih u igrici. Siva vuna, anvil i tepih. Ajde da probamo ovaj pattern da vidimo da li radi. Za ovo će nam trebati anvil, siva vuna i sivi tepih. Znači tepih i vuna. I znači on je to postavio ovako. Jedan blok razmaka, ovo i ovo. Znači u suštini treba da praviš ovaj pattern ovako. Ovo, ovo, znači tu, ne smiješ pogriješ, znači ako pogriješiš odmah puša. A dobro, ovo možeš napraviti lagano, brate, sam napraviš sebe ovdje da bude po jedan blok razmaka i sad, vidiš ovo, sam trpaš ovdje, brate, ove zajebancije. Okej, mi smo ovo napravili, brate, ali ovo dobro izgleda, ajmo još jedan red da poderimo. I sad ovdje između i to je to, znači uzmiješ sad sivu vunu i postaviš vjerovatno između svega ovog, tako je ovaj odradio, znači siva vuna ide svuda. I pazi ovo sad, molim te, znači uzeo je grey carpet i stavljao samo na ove blok kao u sredini da budu veći. Da vidimo sad da li je ovo prošlo kako treba i jao, brate, logično da je prošlo i vidite koliko moćno izgleda ovo. Ovo da napravite pod u nekoj kući, vidite koliko moćno to izgleda, mada treba puno irona, ali iskreno pod 10 od 10. Ja bolji pod nisam vidio u životu. I to bilo to, ako ste uživali, like, subscribe, ako želite još ovoga javite, volim vas, vidimo se u sljedećem videu. Veliki pozdrav!